Poštovane dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, gosti grada Bjelovara, dragi prijatelji, dragi Bjelovarčani, želim vam dobrodošlicu na svečanu sjednicu Gradskog vijeća grada Bjelovara u povodu Dana grada Bjelovara i Dana bjelovarskih branitelja. Dopustite mi da na današnjoj svečanosti najveći pozdrav uputim upravo našim braniteljima, njihovim obiteljima, svima onima koji su dali najveću žrtvu da bi naš grad danas, nakon 31 godine, izgledao ovako i da bismo imali i uživali u potpunoj slobodi. Iskreno dobrodošlicu naravno želim našem Bjelovarčaninu, našem praktički sugrađaninu, gospodinu Jandrokoviću, predsjedniku Hrvatskog sabora. Gordane, dobrodošli. Pozdrav naravno i sve državne tajnike, predstavnike ministarstava kao i ostale kolege saborske zastupnike. Pozdrav upućujem svim županima, gradonačelnicima, načelnicima općina, predstavnicima crkvene sudbene vlasti, predstavnicima Hrvatske vojske, a posebno tu ističem predstavnike Hrvatske policije kojima ovim putem čestitam i njihov dan, shvatit će, to mi je poseban dan bio. Prvo prije što sam postao gradonačelnik, a danas mi je naravno još dražije da mogu čestitati svojim kolegama i kao gradonačelnik grada Bjelovara. Čestitam vam dan policije. Naravno, ne smijemo zaboraviti i pozdraviti sve počasne građane grada Bjelovara, zahvaljujem što su došli na današnju sjednicu, predstavnike udruga proizašlih iz Domovinskog rata i drugih udruga, te sve ostale drage nam goste. Drago mi da smo se i ove godine okupili konačno bez mjera u ovom našem predivno okrečenom i obnovljenom Domu kulture, jer znamo i sami te mjere su nas onemogućavale i da napravimo službeno otvaranje, ali da Dom kulture bude upravo prilika da obilježavamo i ovakve svečanosti u ovakvom jednom krasnom zdanju. Obilježavanje Dana grada ujedno je Dan bjelovarskih branitelja, a svi se posebno ponosimo, koristim priliku da se zahvalim upravo njima, našim vitezovima koji su branili naš grad, našu državu i bez kojih danas, kao što sam i rekao, ne bi bilo ni nas, a ni ovoga grada. Hvala im svima od srca još jednom što su bili tu kada je to bilo najpotrebnije. Molim vas jedan pljesak za njih. Više od 30 godina živimo u samostalnoj Hrvatskoj i puno se toga promijenilo od samih početaka stvaranja države. Tako i u samom Bjelovaru u kojem promjenama svjedočimo doslovce iz dana u dan, ponosni smo upravo radi toga, radi tih promjena, jer vidimo da naš grad ide u jednom dobrom smjeru. Svakodnevno dobivamo potvrde kvalitete za brojne projekte kojima pristupamo sistematično i uvijek sa srcem kako bi Bjelovar išao u korak s vremenom i bio suvremen grad po mjeri svakog čovjeka. Naravno, ovim putem se moram zahvaliti i premijeru Vlade Republike Hrvatske, gospodinu Andreju Plenkoviću, što je našao vremena, što je danas bio ovdje 2 godine za redom, 30 godina. Mislim da nije bilo ni jednog premijera koji je došao na Dan grada Bjelovara. Dobili smo dakle premijera koji je došao 2 godine za redom i danas posebno obilježio zajedno sa predsjednikom Hrvatskog sabora ovaj dan na način da smo otvorili i radili na toliko iščekivanoj brzoj cesti. Tako da, evo, moram da pozdraviti na ovoj svečanoj sjednici, jer doista grad Bjelovar je grad koji koristi sve mogućnosti i sve one programe koje hrvatska vlada ima na raspolaganju. Posljednjih godina mi kao gradska uprava doista smo napravili, po meni mogu reći, jako puno. Spomenuti ću neke samo od projekata poput energetske obnove, 14 zgrada osnovnih škola, dakle gotovo sve škole na području grada Bjelovara smo energetski obnovili, 3 zgrade gradskog vrtića, dakle apsolutno svi vrtići su obnovljeni. Izgradili smo nakon 40 godina jedan novi vrtić, obnovili smo upravo ovu zgradu u kojoj danas jesmo, dakle Dom kulture, gradske bazene, naš središnji park, sportsko-rekreacijski park Bori, dobili novac za brojne europske projekte i to je samo mali dio, kao što ste vidjeli u ovom filmu, svega onoga što je bilo i što je pred nama. Izuzetno sam ponosan što smo se okrenuli iskorištavanju prirodnih resursa i što je realizacija Termin Bjelovar, kompleksa sa zatvorenim bazenima, na izvornoj toploj vodi u Velikom Korenu, vrijedan oko 250 milijuna kuna, doslovce tu pred nama. Ministrica turizma, gospođa Nikolina Brnjac, najavila do sljedećih 10 dana otvaranje natječaja. Naš projekt je u potpunosti spreman, to je samo održiv projekt bez jedne metra plinske cijevi. Dakle, sve na bazi novih tehnologija, solara, geotermalne energije, dizalice topline.
Upravo taj projekt je pred nama, ozbiljna konsultantska kuća, PricewaterhouseCoopers radi na tom projektu, pripremamo ga i bit ćemo spremni u idućih nekoliko tjedana, čim se natječaj objavi, prijaviti taj projekt na nacionalni plan oporavka i otpornosti, gdje su predviđena ozbiljna sredstva kako bismo mogli realizirati i taj strateški projekt grada Bjelovara. Danas smo, ja vjerujem, riješili jedan veliki strateški projekt grada Bjelovara, završnih 10 km ceste prema Bjelovaru je krenulo upravo s današnjim danom na simboličan način i mislim da je to isto tako jedna jako dobra, jedna jako važna poruka gdje se pokazuje jedna odlična suradnja, sinergija između lokalne razine, regionalne razine, dakle sa našom županijom i isto tako sa vladom Republike Hrvatske. Izrada još jedne bušotine je u tijeku, mogli ste to vidjeti također u Velikom Korenovu, te iskorištavanje geotermalne energije upravo u ovom trenutku kada smo tek sad postali možda svjesni koliko moramo pobjeći od te zavisnosti o energentu kojeg sad imamo problema s njima, to je plin. Dakle, upravo taj projekt omogućit će još višu razinu energetske neovisnosti, ali i temelje za razvoj suvremeno, dinamičnog i zelenog gospodarstva u Bjelovaru. Osim jeftinije grijanja, Bjelovar ide u smjeru stvaranja najkonkurentnijih poslovnog okružja u državi, jer će svakom poduzetniku jeftinija energija omogućiti da budu konkurentniji na tržištu. Volimo reći da u Bjelovaru svaka kuna investicije vrijedi više i doista vjerujemo u to i svjedoci smo mnogih tvrtki koje su upravo ovdje otvorile svoje urede, kao i onih koji su iskazali interes da će to učiniti u narednom razdoblju. Kada su veliki projekti u pitanju, ne mogu ne spomenuti jedan od najvećih komunalnih projekata u povijesti Bjelovara, gradnja i rekonstrukcija mreže odvodnje i vodovoda koje je obuhvaćeno 40-ak bjelovarskih ulica. Projekt je vrijedan čak 257 milijuna kuna, a 147 milijuna su financirane iz kohezijskog fonda Europske unije. Tu moram isto tako reći jednu stvar na koju sam posebno ponosan, na to je da smo 4 godine za redom kao grad među 10% najuspješnijih gradova u Hrvatskoj po povlačenju sredstava iz europskih fondova. Iako se puno radilo upravo na tom projektu, bageri su bili doslovce na svakom uglu. Ja se moram na ovaj način ispričati građanima koji sigurno nisu navikli takav tempo radova. Promet je bio ograničen, smatram doista da građani na kraju ipak mogu biti zadovoljni, jer vodno-komunalna infrastruktura sljedećih 30 godina može biti mirna, jer u gradu imamo dakle upravo obnovljenu, zamrljenu upravo tu kvalitetnu komunalnu infrastrukturu. Tom se prilikom moram zahvaliti i direktoru vodnih usluga, gospodinu Ivanu Ivačiću, koji donedavno je bio i dugogodišnji predsjednik uprave Komunalca i vodnih usluga i želimo ovim putem čestitati na svem onome što je učinio za Komunalac, ali isto tako na svem onome što čini i što će u budućnosti činiti i kao predsjednik uprave vodnih usluga Bjelovara. Odlično vođeni projekt, dobra suradnja, naravno onda je rezultat neizbježan. U svemu tome grad Bjelovar nakon tih opsežnih radova obnovio i mnoge ulice. Vidjeli ste 25 milijuna kuna bez kune kredita. U zadnje 2 godine utrošili smo dodatnih vlastitih sredstava, ako to nismo bili obvezi, ali smo iznašli načina kako, na koji način da to isto tako realiziramo. Nastavljamo dalje s uređenjem grada, trenutačno najvažniji dio koji je u tijeku je zasigurno naš Korzo, samo središte grada gdje se odvija društveni život Bjelovarčana. To će biti žila kucavica u budućnosti, siguran sam, volim uspoređivati sa zagrebačkom Galčićevom, ali bjelovarski Korzo se ne može uspoređivati ni sa čim, međutim sada kad će biti obnovljen, vjerujem da ćemo svi još više uživati u njemu. Do lipnja sljedeće godine trebao bi zasjeti u potpuno novom ruhu, popločen s novom rasvjetom i s novim zeleninom. Vesele i pohvale koje stižu sa svih strana, vezano uz gradnju naše sortirnice, vrijedne 45 milijuna, kompostane 14 milijuna, koje su također u velikoj mjeri sufinancirani iz kohezijskog fonda. Znate i sami da smo uložili u proteklih nekoliko godina zajedno sa ovim projektima otprilike 100 milijuna kuna u komunalni sustav grada Bjelovara, dakle u sustav waste managementa, odnosno upravljanja gospodarenja otpadom. Sad tek možda vidimo koliko će to biti važno kada se implementira zagrebački sustav gospodarenja otpadom, gdje ćemo vidjeti sve nedostatke. Bjelovar takvih problema neće imati i tu još jednom idu zahvala i našem komunalnom modelu, ali još više dakle, Komunalcu Bjelovar na sjajno osmišljenim i dobro provedenim projektima, gdje ćemo stvarno imati jedan od najmodernijih sustava gospodarenja otpadom koji će biti, onako rekao bih, kao dijelo po mjeri Bjelovara. Jako je teško izdvojiti neke od projekata koji su važni za funkcioniranje grada, no ipak ću kao šećer za kraj izdvojiti današnji događaj koji svima nama Bjelovarčanima pravi dan
dan za dan grada. Riječ je o projektu radova na preostalih 12 km brze ceste od Farkaševca prema Bjelovaru, vrijednih oko 300 milijuna kuna. Upravo danas smo, kao što sam i rekao, s predsjednikom Vlade Republike Hrvatske Andrejom Plenkovićem, s predsjednikom Hrvatskog sabora, sa svima ovdje nazočnima, državnim tajnicima, saborskim zastupnicima, predstavnicima Hrvatskih cesta i službeno otvorili radove na tih završnih, zadnjih 12 km ceste do grada Bjelovara, koji se trebaju završiti u sljedećih 30 mjeseci. Dakle, nadam se da ćemo sljedećih 2,5 godina, a možda i nešto manje, ukoliko radovi idu nekim boljim tempom, da ćemo se doista voziti po novoj brzoj cesti. Nije tajna da Bjelovarčani na tu cestu čekaju desetljećima, da su je mnoge vlade najavljivale, mnogi su građani gubili nadu da će ona ikad biti realizirana, ali sretan sam što se i ta priča završila, odnosno završiti će se sad sigurno, i napomenuo sam i rekao sam, sad više ništa ne može zaustaviti, nikakve promjene, nikakvi procesi. Država je potpisala ugovor sa izvođačem radova, od današnjeg dana počinju teći prava i obveze, pravo i obveza izvođača da im napravi 30 mjeseci i obveza države da ju isplati, a sredstva su za to osigurane u državnom proračunu. Ja vjerujem da će svi saborski zastupnici, kolege koji sjede u prvim redovima na čelu sa našim predsjednikom Sabora do kraja insistirati da nekako ona ne izmigolji iz našeg državnog proračuna. Do sad nije, ne mislim da neće niti u buduće. Sretan sam, dakle, što i ta priča ima drugačiji sretan kraj i što ćemo više prestati sanjati u toj brzoj cesti nego da ćemo doista i doživjeti. U Stopnice, novu poslovnu zonu, najveću u ovom dijelu Hrvatske na 80 hektara, imat ćemo i brzu cestu koja će ulaziti direktno u tu zonu, koja će biti najveća zona u ovom dijelu Hrvatske, zona u kojoj će, kao što ste vidjeli, zbog investicije grada Bjelovara, ali isto tako i sufinanciranja Kraljevine Norveške, Islanda i Lihtenštajna, koji su nam dali sufinanciranje od 10 milijuna kuna, napraviti ćemo i prvi projekt district heatinga, dakle korištenja geotermalne energije za grijanje, gdje želimo prvenstveno grijati zonu, ponuditi poduzetnicima koji će doći u tu zonu, da imaju brzu cestu odmah 500 metara od zone, da imaju 500 metara od zone izvor praktički iz današnje perspektive gledano besplatne energije, da imaju olakšice, najveći grad hrvatski bez prireza, bez poreza na potrošnju, sa malom komunalnom naknadom. Mislim da su to idealni uvjeti za zapošljavanje, za stvaranje novih investicija koje toliko čekamo u Hrvatskoj. Vjerujem da će upravo Bjelovar biti poželjno mjesto za ostvarivanje takvih investicija i da ćemo upravo zbog konkurentnosti, zbog dobre priče koju ćemo ponuditi poduzetništvu, vrlo brzo popuniti tu zonu koja ima kapacitet da zaposli do 2000 novih radnih mjesta u Bjelovaru. Što dalje? Puno je toga zacrtano na putu kao ostvarenju. Spomenut ću samo neke projekte koji su isto tako jednako važni u sljedećem razdoblju. U planu izgradnja nove škole s dvoranom i tu ćemo ostvariti jedan cilj kojim težimo već zadnjih 20 godina, a to je jednosmjenska nastava u gradu Bjelovaru. 50% škola je u jednoj smjenskoj nastavi, 50% naše djece ide u popodnevnu nastavu. Dakle, projekt je spreman, sve je pripremljeno za prijavu. Ministar Fuchs je najavio natječaj vrijedan 2 milijarde kuna za izgradnju novih škola na području Hrvatske sa ciljem da u što više gradova u Hrvatskoj jednosmjenska nastava bude standard 21. stoljeća. Isto tako, naš projekt je spreman, 560 nove djece biti će u mogućnosti da pohađa potpuno novu modernu školu, kao što primjerice u gradu Koprivnici, čestitam gradonačelniku Jakšiću na tome, u gradu Koprivnici isto tako napravljena je nova škola i isto tako jednosmjenska nastava uvedena. Ne može Bjelovar biti drugačije od Koprivnice, dakle Bjelovar isto mora biti grad u kojem će jednosmjenska nastava biti standard i ja mislim da ćemo iskoristiti sredstva upravo namijenjena Ministarstva obrazovanja za tu namjenu. Imamo projekte spremne preko 800 milijuna kuna koje planiramo realizirati u sljedećih 4 do 5 godina. Znali smo i pokazali smo da znamo. Mislim da će to biti za nas popriličan izazov, pogotovo ostvariti dio našeg sufinanciranja, ali s obzirom da smo u zadnjih 5 godina realizirali 400 do 500 milijuna kuna, vjerujem da ćemo i 800 milijuna kuna realizirati u sljedećem financijskom razdoblju koje je upravo, zahvaljujući i angažmanu predsjednika Vlade, puno izdašnije nego što je to bilo prije, a grad Bjelovar sa svojim projektima spreman da taj novac u najvećoj mjeri dovede i u Bjelovar.
grada Bjelovara jedan u Ždralovima. Ždralovi su jedino naselje u gradu Bjelovaru koje nije palo, dakle puno mladih, novih obitelji, spreman projekt vrtića, isto tako vrtić na sjeveru grada koji se isto tako jako širi, 25 milijuna kuna ukupna investicija za ta dva nova vrtića, računamo da ćemo i tu dobiti određena sredstva kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti. Unatoč ogromnoj kušnji koju smo prošli tijekom pandemije, sretan sam što i dalje možemo biti primjer novim jedinicama lokalne, ali i regionalne samouprave na različitim područjima i što nas mnogi pitaju za savjete i kako na koji način stvoriti jedan novi, moderni grad koji je brzo rastući, koji teži ka novim modernim tehnologijama i koji želi biti doista i grad prijatelj poduzetništva. Moram ovim putem spomenuti i naše veleučilište koji se isto tako jednako brzo razvija, koji će mu potpomoći. Spomenut ću tu još dodatno projekt studentskog doma kojem težimo i vjerujem, evo vidim i dekanicu i prodekanicu, pozdravljam ovim putem i čestitam im na sjajnom poslu. 800 studenta danas živi, studira u gradu Bjelovaru, mislim na to itekako možemo biti ponosni, da možemo biti ponosni na njihov rad. Grad bez obrazovanja nema budućnost, a mi ćemo napraviti i studentski dom, projekt isto tako već je pripremljen, spreman za gradnju. Nadamo se da ćemo nastaviti dobru suradnju sa državom, vidimo ovdje neke predstavnike pravosudnih institucija, tu smo zajedno sa našom županijom, sa ministarstvom, nadležnim s gospodinom Malenicom, ministrom, dogovorili i isto tako izgradnju nove zgrade prekršajnog suda, koja će se vjerojatno realizirati u idućih 2 do 3 godine, ali isto tako Ministarstvo kulture gdje očekujemo već ove godine raspisivanje natječaja od strane ministarstva za izabir izvođača radova na preko 40 milijuna kuna vrijednom državnom arhivu u gradu Bjelovaru. Ponosni smo, no sa svim tim dolazi puno obveza, puno rizika, ali isto tako i puno izazova, te odgovornost prema našim građanima na što smo spremni i toga se ne bojimo. Puno je bilo pohvala, naravno ne bježimo od pohvala, ali ne bježimo niti od kritika naših građana, jer je i to smjernica za bolji grad i sretniji ljudi u njemu. Povjerenje u sebe je prva tajna uspjeha, kažemo mi u gradu Bjelovaru, vjerujemo u sebe i budućnost našeg grada. Na kraju dopustite mi da zahvalim onima koji su također zaslužni za moje povjerenje, dali su ogroman doprinos sveukupnom uspjehu. Hvala prvenstveno mom zamjeniku Igoru Brajdiću, koji je osnovan su dobrim i onim nešto težim trenucima, djelatnicima gradske uprave koji često posao nose i doma kako bi završili na vrijeme sve ove europske projekte. Također hvala predsjedniku gradskog vijeća, Nenadu Martinovskom, svim našim koalicijskim partnerima, svim vijećnicima koji su zajedno s nama donosili različite odluke i ulazili u konstruktivne demokratske rasprave, naravno sve u konačnici na dobrobit naših građana. Svima vama želim zahvaliti što pratite naš rad, što ste poticaj, kao što ste i danas s nama u ovom za nas važnom svečanom trenutku. Dragi moji Bjelovarčani, svima vama želim sretan dan grada Bjelovara, sretan dan bjelovarskih branitelja. Hvala vam, vidimo se dogodine, vjerujem sa još boljim vijestima, sa još boljim realiziranim projektima. Hvala. Hvala gradonačelniku. Kao što je rečeno, na današnji dan obilježavamo i dan bjelovarskih branitelja. Mala je to zahvala za sve što su učinili za Bjelovar, ali i Hrvatsku državu. U ime branitelja obratit će nam se predsjednik odbora za hrvatske branitelje i članovi njihovih obitelji grada Bjelovara, Igor Crnogorac.